Kao da se ništa nije promijenilo, kao da nije prošlo dugih 25 godina. Kao nekada kad su dijelili i dobro i zlo, generacija 87. ponovno je zajedno sjela u školske klupe. Tema za razgovor nije nedostajalo, trebalo je prijeći sva zbivanja unazad nekoliko godina. Svakih 5 godina nas je sve više i više. Ideja je potekla od nas nekolicine, mojih prijatelja Davija Topića, Mate Škoje i mene, i odlučili smo ovo zaista napraviti na nekakoj razini tako da se o tome priča. Ne samo u okvirima naše škole i naših maturanata, nego u okvirima Osijeka i cijele Hrvatske. Nadam se da će ovaj događaj potaknuti druge da se na isti način organiziraju. Znači da cijela generacija se skupi i da pokaže tko je što napravio, tko je gdje, tko što radi. Bivša škola i učionice mnoge su vratili u prošla vremena. Bila je to prigoda za prisjetiti se raznih školskih dogodovština. Nakon 25 godina smo se našli i žao nam je samo jedne stvari, što ne možemo vratiti vrijeme, ali sad ćemo ga vratiti. Život je mnoge nakon srednje škole odveo iz grada na Dravi i ostale je život odveo na različite strane. S vremenom su se međusobni kontakti gubili, ali su uspomene na vrijeme koje su provodili zajedno svima još uvijek vrlo žive. Život nas melje, živimo jako brzo, sve manje vremena, maltene i sa onim ljudima kojima u okruženju živim se retko viđam, a ovo je prosto postalo neodrživo, nažalost, šteta. Ali uvijek imamo o čemu da pričamo kad se smo jedan dobar period života proveli zajedno i uvijek se tu ima šta popričati. Pogotovo je lijepo ovaj običaj u Osijeku da se cijeli naraštaj nalazi, znači svih 15-16 razreda. Stvarno nam je lijepo. Ako ne prije, generacija 87. suobraća Ribar ponovno će se okupiti na sljedećoj velikoj obljetnici mature. I tada će se zasigurno rado prisjetiti svojih srednjoškolskih dana. Do tada im ostaje uspomena na ovo druženje i zajednička fotografija za 25. obljetnicu.